mir vam i dobro. Drago je da sam ovom zgodom ovdje s vama. Ovaj moj prilog koji ću vam sada iznijeti ide upravo zatim u dogovoru voditelja iz Centra za izgradnju mira, da bi se i ova strana čula, vidjela i barem nešto za početak doprinijela ovom projektu. Kršćanstvo i izgradnja mira. Kršćanstvo se kao religija temelji na Isusu Kristu, pravom Bogu i pravom čovjeku, Božjem i Marijinom Sinu, koji je došao među ljude i donio realističku nadu realnom svijetu. Tajna ljudskog života je zamršena i duboka. Odgovor se nalazi u čitavom njegovom zemaljskom životu i u životu koji je naučavao i omogućio ljudima. Došao je da donese novi život koji sve preobrazuje. Citiram: došao sam da imaju život i da ga imaju u izobilju. Ivan 10:10. Krist je živio na ovoj zemlji potpuno ljudski život i pozvao je ljude da prihvate njegov način života. Dok je Isus ovdje na zemlji naučavao, veliko se mnoštvo skupljalo oko njega. Do današnjeg dana Krist je sebi privlačio ljude. Kroz stoljeća su ga ljubili bezbrojni milijuni ljudi, premda su ga upoznali samo vjerom, Božjim darom. U isto vrijeme kao i danas, mnogi su ga strastveno odbacivali. Mnogi ga zabacuju djelomično u neznanju i u krivom shvaćanju, kao i sveti Pavao prije svog obraćanja po Božjoj milosti. Kristov zemaljski život otkriva sveopću dobrotu da beskrajno privlači ljudsko srce. Sve stvari učinio dobro stoji u Markovom evanđelju. Krist uči ljude poslovnu nauku živite na zemlji život iskonski dostojan čovjeka. Kršćanstvo ne dovodi ljude do toga da budu manje ljudi, nego više ljudi. Goni ih da budu vjerni najdubljim stremljenjima ljudskog duha, te postanu nositelji mira i sami budu blagoslov drugima. On čini ljude humanijima, osposobljavajući ih da se napajaju na Božjim izvorima. On koji je najljubljeniji od svih ljudi, Sin je Božji i živi život Boga i život čovjeka. On poziva također ljude da postanu potpuno ljudi time što postaju djeca Božja. Oni koji počeše živjeti takvim životom vjere, nade i ljubavi, moraju i drugima kroz život pružati tu divnu novost života praktično vjerom i ljubavi. Sam je Krist smatrao ovaj svijet vrijednim svoje brige. Došao je u svijet da ga pomiri s ocem, Bogom, te šalje one koji ga ljube da nastave to djelo među svim narodima. Mnogi su kroz povijest kršćanstva izgarali velikodušna srca od želje da učine što više dobra. Ističem svetoga Franu Asiškoga, utemeljitelja Franjevačkoga reda, kome i sam pripadan kao fratar, koji je kao Božji čovjek molio: Gospodine, učini me sredstvom svoga mira. Gdje hara mržnja, daj da sijem ljubav. Gdje tlači nepravda, daj da širim oproštenje. Krist uči one koji mu priču kako će živjeti podonosan život koji će mijenjati svijet. Pred nama je zadatak izgraditi na zemlji kraljevstvo Božije, kraljevstvo istine i života, kraljevstvo pravde, ljubavi i mira. Bog je pozvao čovjeka kroz zemaljski život na vječni život. Citiram poslanicu 2. Korinčanima: jer znamo, ako zemlji šator u kojem živimo bude razoren, imamo novi od Boga sagrađeni dom neučinjen rukama, nego vječan u nebu. Htio je Bog da ljudi dođu do savršenog ostvarenja vječnosti kroz vlastiti izvor u suradnji s njim.
Bog nije htio jednostavno smjestiti čovjeka u nebo, nego ga je pozvao na zemaljski život da upozna Boga, uzljubi ga, služi mu i da u njemu ljubi svoga bližnjega i tako stigne u vječni život koji je ispunjenje božanskim životom koji počinje ovdje u vremenu. To je život vjere koja čezne za gledanje, nade koja gladuje za zadovoljenjem i ljubavi koja strpljivo čeka i podnosi mnoštvo razočaranja, jer je to život s uvjerenjem da nas je Bog kao ljudsku obitelj poslao u sebi i do potpunog ispunjenja. Bog usađuje božanski glad u ljudska srca. Čovjek čezne ne samo za mirom i pravdom i za velikim posjedom materijalnih dobara, nego za mnogo višim, da gleda Boga licem u lice. Vječni je život, dakle, ispunjenje težnji što su već usađene u čovjeka. Neizreciva je sreća onih koji su slobodno služili Bogu i jedan drugome, zaslužili vječni život. Nebo je savršeno ispunjenje i samo u svjetlu neba dobiva naš sadašnji život smisao. Riječima kojima istinito govori o Kristu i o njegovom evanđelju, odnosno radosnoj vijesti, sakramentima koji posadašnju Kristovu spasiteljsku moć, životima vjernika koji izvršuju njegovo djelo na zemlji, katolička crkva, kao jedna od kršćanskih zajednica nastali kroz povijest, uči i čuva Kristovu poruku. Crkva kao zajednica Kristovih vjernika sa svojim učiteljstvom kroz svoju povijest, a evo ušla je u 21. stoljeće, uz sve propuste, gaji mir unutar zajednice, kao i u cijelom svijetu, posebno od drugog Vatikanskog sabora, koji je održan od 1962. na 65. godinu. Prema suvremenoj katoličkoj enciklopediji, mir je doživljaj cjelovitosti, sklada, blagostanja i sreće, što i čovjek osjeća kada zajednica u kojoj živi u potpunosti priznaje kraljevstvo Božje. U biblijskoj predaji mir zauzima središnje mjesto. On je obećan ljudima, ljudi za njim čeznu. Ljudi obično misle da mir nastaje kada prestanu neprijateljstva, kada završi rat ili neki drugi sukob, ali mir je daleko bogatija i sve obuhvatnija stvarnost. Krist po evanđelju pozdravlja jednom zgodnom ženom od krvarenja i kaže joj da ju je ozdravila njezina vjera i da može ići u mir. Ozdravila je. Ovaj nam slučaj govori da je mir povezan s nadnaravnim. Mir nastupa kad je Bog u blizini. Mir je stanje punine u kojoj čovjek živi. Mir od čovjeka zahtjeva napor. Čitava je Biblija prožeta čežnjom i nadom za mirom. Mir izražava puninu odnosa, osjećaj sigurnosti i zaštite što i ima čovjek koji živi u jedinstvu sa Stvoriteljem i s drugim ljudima.